Poštovani gledatelji, dobrodošli u ZIP. Prije nego li krenemo, čestitke Luki Modriću, najboljem nogometašu na svijetu u 2018. godini. No, o tome ćemo više u našim sportskim minutama. Prva na redu, nažalost, opet je crna kronika. Nova pucnjava u Zagrebu i ponovno se radi o obračunu među Romima. Za sada nepoznat netko, sinoć je oko 14:30 u kuću obitelji Nikolić iz Dubrave ispalio 3 metka. Na sreću nitko nije stradao, no malo je nedostajalo da metak ne pogodi bebu koja je s ocem spavala u dnevnom boravku prema kojem se pucalo. Navodno se ponovno radi o opasnom romskom klanu Osmanović koji, kažu nam upućeni, stoji iza prve dvije pucnjave, one u Vukomercu i nedavne kod križanja Vukovarske i Držićeve. Tko je pucao, zašto je pucao vlasnik kuće u kojoj su sinoć ispaljena 3 metka, nema pojma. Zna samo da, kako kaže, nitko nema razloga da bi takvo što napravio. Na moju kuću je pucano, razlog ne znam. Ne sumnjam na nikoga, a nemam s nikim nikakvih dugova kao što novine pišu i to je bez veze za mene, recimo. A onda se malo i našalio. Pa možda sam ja nekoga, davno kad sam bio klinac u školu tu 29. novembar nekog prebio, pa sad mi to kao eto možda vraća. No razloga za šalu zapravo ne bi trebalo biti, jer ovo je već treća pucnjava u Zagrebu, treća u kojoj su na ovaj ili onaj način glavni akteri Romi, iako naš sugovornik tvrdi da sinoćnja u kojoj je zamalo stradalo dijete nema veze s dva ranija oružana obračuna. Zbunjen sam, evo. Ne optužujem nikoga, ni Hrvate, ni Srbe, ni Muslimane, ni Rome. Vidit ćemo. A onda se i sam ipak malo uozbiljio. Se bojite? Pa ja osobno kao ja baš i ne, ali imam sina, ima on sina, imam dvoje maloletne djece koji sigurno neće doći u školu ovih dana. No kako doznajemo, dobro upućenih u situaciju i sinoćnja pucnjava i dva oružana obračuna u Vukomercu i na križanju Držićeva-Vukovarska itekako su povezani. A navodno ih povezuje opasni romski klan Osmanović, koji čini se žari i pali Zagrebom. Mala hidrocentrala, jezero edukacijsko-rekreacijski sadržaj, uređena staza, sve se to umjesto na velikom potoku Črnomerec nalazi na papiru u nekoj od ladica u gradskoj upravi. A jedna od najatraktivnijih gradskih lokacija u koju su isto tako na papiru utučeni milijuni i milijuni kuna doslovno propada. Kad ulicom Črnomerec nastavite prema Sljemenskim obroncima, penjite se uz jedini zagrebački potok bez izvora, ubrzo stižete na njegov srednji dio, gdje vas čeka neugodni miris fekalija. Iako komunalnu naknadu plaćaju, stanovnici Bijenika i Mikulića nemaju riješenu kanalizaciju. Nije samo kanalizacija u pitanju, možemo tu i posnimiti. Radi se o tom da uz ovaj tok zapravo nije urađeno apsolutno ništa. Da, nažalost, evo ga, krenulo se u dobrom pravcu, ali 10 godina nečinjenja je uzrokovalo tomu da je cijeli vodotok zapušten, ne vidi se u onih uloženih 100 miliona kuna, od toga su ostali samo jadni ostaci nekad izvršenih radova. Mislimo da će morati ispočetka se ulagati grad, ispočetka nove novce i nova sredstva da bi to zaživjelo i privelo se kraju. Prošetate li dalje, uzvodno u oči vam ne može ne upasti jedno klizište. Dogodila su se nova klizišta, zato gradilište nije bilo osigurano. Pojedini dijelovi čestica su se urušili prema potoku jer nisu napravili odgovarajuća škarpi učvršćenja. Evo ga, to je nažalost posljedica nečinjenja ili sporosti činjenja gradske uprave. Ste se mi njima obratili? Evo konkretno zbog ovo. Evo konkretno i ovoga, vlasnik ove nekretnine tražio je sastanak sa gradskim uredom. On ih je tužio, ali kao i u našoj državi pravda za malog građana je nažalost nedostupna ili sporo dostupna. Možda će čovjeku se prije urušiti kuća i otkliziti cijela parcela, nego će sudovi donesti odgovarajuću presudu. A možda se i prije dovrši priča oko uređenja cijelog poteza potoka Črnomerec. Pročelnica Sanja Jerković, tvrde nam sugovornici, potvrdila im je kako ima izvrsnu ideju i da je projekt spreman. Za sada ipak samu ideju.
Nažalost, evo, nalazimo se i na poprištu još neuspjele gradske ideje, gradskog projekta koji smo, nažalost, platili projektnu dokumentaciju. Ovdje na ovom području velike retencijske bojane u Črnomercu grad Zagreb je isplanirao izgradnju male hidrocentrale sa jezerom koje bi bilo edukacijskog rekreacijskog tipa. Nažalost, niti od hidrocentrale kao ni uređenja potrika Črnomerec nakon 10 godina ništa, iako smo projekt platili davne 2008. godine. Danas smo izbacili naš prijedlog uređenja tog dijela šetnice koji bi uključio punkt s besplatnom pitkom vodom, biciklističku stazu, most koji bi spajao dvije obale koje su trenutno zapravo bez komunikacije. Što biste voljeli vidjeti konkretno recimo na ovom dijelu tu? Pa na ovom dijelu tu bi najviše voljeli vidjeti da ostane tako kako je i da uključimo biciklističku stazu. Znači, želimo zapravo pretvoriti grad Zagreb u turističku atrakciju sa rekreativnim zonama, a to su 4 koje ovaj potok spaja. Park prirode Medvednicu, šetnicu uz potok Črnomerec, nasip uz Savu i jezero Jarun. Biće svakako zanimljivo čuti što o svemu ima za reći resorna gradska pročelnica. Danas kad nam je u lokalnim trgovinama dostupna hrana iz cijeloga svijeta, odabir oko kupovine namirnica je teži nego ikada. Što jedemo i znamo li odakle hrana koju kupujemo dolazi, te što uopće podrazumijeva termin zdrava hrana. S obzirom da ne jede meso ni ribu kao i mliječne proizvode, Danijela te proizvode nadoknađuje na drugi način. Ujutro kad se probudim, prvo što popijem je klasika topla voda, nakon toga šejk. U šejk stavim, zavisno ako ću zeleni, sve zeleno, povrće, banane, obavezno biljno neko mlijeko i superfood. Znači, superfood je od asai bobica do goji bobica, do čija sjemenki, do svega, to mi jednostavno radi dobro mom organizmu. Upravo je to najvažnije, kombinirati nutritivno vrijedne namirnice koje će učiniti da se osjećamo dobro i da imamo energiju koja nam je potrebna tijekom dana. Prehrana bi trebala biti šarena, ona bi trebala biti u boji i obilovat jednostavnim, cjelovitim, sezonskim, domaćim namirnicama. Pravilna i zdrava prehrana ne znači nužno egzotične, skupe pripravke, namirnice koje možemo naći, a ne znamo izgovoriti njihovo ime. Ona znači sve ono što je oko nas i u sezoni. Užurbana svakodnevica česti izgovor koji ljudi koriste kad posežu za primjerice pekarskim proizvodima za doručak. Mi uglavnom posežemo za jednim te istim skupinama namirnica kroz čitav dan, a da toga možda nužno nismo ni svjesni. One znaju biti i u slatkoj i u slanoj formi, a da u suštini se radi o vrlo sličnom sastavu hrane koju konzumiramo tijekom čitavog dana. Ali navike se mogu mijenjati ako odlučimo napraviti nešto dobro za naše zdravlje. Doručak je jedan od najvažnijih obroka u danu, pa promislite kako započinjete svoj dan. Zamjene za recimo nekakva peciva za doručak mogle bi biti, naravno, evo, sve popularnije, to se vidi, zobene kaše ili razno razne vrste žitnih kaša koje stvarno zaista mogu zasititi ukoliko se kombiniraju sa kvalitetnim sladilima poput meda. Srećom, u našoj okolini puno je sezonskog voća i povrća i hrane koja je uzgojena na prirodan i zdrav način, a na nama je da odlučimo što ćemo od toga odabrati. A kad smo već kod zdrave hrane, takva se može naći na središnjem zagrebačkom trgu, na kojem je otvorena već tradicionalna manifestacija Kupujmo Hrvatsko. Ukusni domaći proizvodi, 300-tinjak OPG-ova i svih kutaka Lijepe naše kušati se i kupiti mogu do srijede navečer. U samom srcu Hrvatske ujedinila se cijela Hrvatska. Domaći proizvodi od Slavonije, Istre pa sve do Dalmacije. Bogata ponuda boja, mirisa i okusa. Dolazim iz Istre, iz Žminja, to je srce Istre. Nudim tradicionalne suhomesnate proizvode istarske. To su kobasice, šta imate u pojedu? Znači, to su moji proizvodi, kobasice, istarske salame, takozvane kosnice. U suhomesnate proizvode najbolje ide sir, a ponuda je velika. Od dimljenih, suhih, trajnih, mekih, zrelih, sa pljesnima, nešto prga, svježih, svega ima. Ma ima tu svega, na zagrebački trg iz Istre stigla je i prva eko piva pod nazivom Bira. Svi naši sastojci koje proizvodimo Biru je iz ekološkog uzgoja, tako koristimo ekološki ječmeni slad i ekološki hmelj. Već 21 godinu ova manifestacija pokazuje najbolje od hrvatskih proizvoda, a cilj je da oni postanu i stil života, i tako 365 dana u godini. Trebamo to svi skupa shvatiti da hrvatski proizvod ima kvalitetu, da znamo što jedemo, da smo sigurniji. Znate, iz uvoza dolazi svašta. Ja nikoga ne podcjenjujem, ali iz uvoza, nažalost, dolazi svašta.
ali i uvozni proizvodi često završe u našim košarama jer su jeftiniji. Trebalo 18 godina da se vide prvi pomaci u svijesti kada su građani ipak odlučili dati prednost domaćem proizvodu ispred stranog proizvoda. 2-3 kune više nekima nije teško odvojiti ako je kvaliteta vidljiva. Kada je to kupnju, ali birate inače hrvatske proizvode? Većinom, 99% imam ovoga, kak se veli, kumicu na placu. Jedan uvijek deklaracije, uvijek samo hrvatsko. To je svježe, to su naši tu ljudi proizveli. Sljedeći put nađete u dilemi oko kupnje domaćih ili stranih proizvoda, sjedite sa savjeta organizatora ove manifestacije. Kupujmo Hrvatsko! Prema posljednjim podacima, u Hrvatskoj je 1200 ljudi zaraženo HIV-om, a još 400-tinjak ih taj virus nosi u sebi, a da toga još nisu ni svjesni. Istaknuli su to u udruzi WHO-HIV, koja je od Svjetske zdravstvene organizacije dobila priznanje za projekt Checkpoint Zagreb, zahvaljujući kojem svatko za samo 20 minuta može saznati svoju dijagnozu. U zadnjih 5 godina educirano je preko 8000 mladih, a preko 6 ih je testirano. Zahvaljujući njihovim testiranjima u proteklih 5 godina, otkriveno je preko 130 zaraženih od HIV-a i hepatitisa. Posebno mi je zadovoljstvo da odnedavno i aktivno sudjelujem u njegovom radu kao liječnik savjetnik za mlade koji dolaze se testirati i po savjet za vezano spolno zdravlje i zaštitu od spolno prenosivih bolesti. Kao gotovo sve projekte i Gradski ured za zdravstvo uključeno je u ovaj od samog početka. Samo u zajedništvu možemo nositi velike projekte. Da je ovo veliki projekat i ovo je dokaz da se nalazi dakle, kao primjer dobre prakse u kompendiju i da smo u proteklih 5 godina koliko ovaj projekt zajednički nosimo, dakle i Gradski ured za zdravstvo i sustav udruga i bolnica Fran Mihaljević i Ministarstvo zdravstva, javno zdravstvo, svi dakle smo se okupili oko jednog jedinstvenog problema, kako mladima osvijestiti jednu problematiku vrlo aktuelnu. Jedan od najvećih izazova otkriti one koji su zaraženi, a do toga nisu ni svjesni. Osim savjeta, takvi će dobiti odgovarajuću terapiju. Onaj tko se otkrije da je HIV pozitivan se uključi odmah u skrb i odmah dobije primjerenu terapiju. Danas znamo da imamo izvrsno liječenje zaraze HIV-om i kad bi danas otkrili svaku osobu koja je HIV pozitivna i ako bi se ona liječila, mi bi posve preokrenuli smjer naše epidemije i imali bi sve manje i manje novo zaraženih. Upravo to nam je i cilj. Dakle, jedan od izazova za prevenciju u Hrvatskoj jest otkriti one koji ne znaju da su HIV pozitivni. Dakle, ako kojim slučajem sumnjate da ste zaraženi HIV-om ili hepatitisom, posjetite Checkpoint u Domagojevo 10, ponedjeljkom, srijedom i petkom od 16 do 19.30. Luka Modrić najbolji je nogometaš svijeta prema izboru FIFA. Prvi je Hrvat koji je dobio ovo priznanje kojemu je treće u nizu nakon što je proglašen najboljim igračem svjetskog prvenstva te najboljim europskim nogometašem. Kako je sinoćnu dodjelu doživio legendarni Miroslav Ćiro Blažević, pogledajte u nastavku. Gospodine Blaževiću, Luka Modrić sinoć je svoju nagradu za najboljeg igrača svijeta, još jedno priznanje nakon onog što je proglašen najboljim u Europi i na svjetskom prvenstvu. Kakvi su vaši dojmovi? Ja mislim da je cijela Hrvatska bila i takako emotivna na ono sve što se sinoć pokazalo. I mislim da Luka koji je prošao uistinu jedan trnovit put, on je svim mladima i takako veliki primjer kako se može doći na najveću poziciju u svijetu ako si uporan, ako si svjestan da samo s odricanjem za ono za što si se opredijelio ti mora biti uvijek najbitnije, najvažnije. On je uspio i na jedan tipičan način afirmirao još jedan put više našu zemlju, jer jedan Hrvat je prvak svijeta u najpopularnijoj igri na svijetu što je nogomet. Svi možemo biti
jako, jako ponosim na njega, jer se radi ne samo o vrhunskom nogometašu, nego bi rekao i o vrhunskom sportašu, čovjeku koji je jedan obiteljski čovjek, patriota, veliki patriota, ali bez ikakve dvojbe, ukratko, možemo biti ponosni na to što imamo jednog Luku Modrića. Pa i u ostalom sve one naše mladiće zajedno sa Dalićem koji su nas tako razveselili na svjetskom prvenstvu i mi smo drugi u svijetu. A za mnoge smo prvi moralni pobjednici, jer način na koji smo izgubili od Francuza je malo diskutabilan. Modrić je u svom govoru posebno istaknuo Zvonimira Bobana kao svog idola. Vidjeli smo da evo Boban nije mogao se spregnuti suza na to. Ma Boban je nažalost sve nas zafrkao, jer kad smo vidjeli da on plaće, onda smo svi počeli plakati. Ne, to je bilo uistinu nešto nezaboravno, toliko emotivno i toliko bitno za Hrvatsku u cijelosti. Mnogi su prije prvenstva u Hrvatskoj Modrića dosta osporavali zbog ovog suđenja, svašta se tu pisalo, sada ga opet svi slave. I evo i to neki problem možda kod nas Hrvata, malo nekog kudimo, malo ga slavimo. Čujte, jedan vrlo duhoviti čovjek mi je malo prije rekao, Čiro, mi bi mogli biti još šampioni samo u daljinskom pljuvanju. Da, mi uistinu nemamo mjeru, ali smo najbolji ljudi na svijetu. Mi smo tako emotivni, pa onda manifestiramo te emocije nekad i u ovom nepoželjnom i nepopularnom smjeru. Ali takvi smo. Ali kad treba, znate, ja sam jako sumnjao u opstojnost Hrvatske u zadnje vrijeme, onda postaše oni drugi na svijetu, pa milion mladosti hrvatskih patriota izađe da manifestira kroz tu veliku pobjedu svoj patriotizam. Tako da za Hrvatsku nema problema. A je Modrić rekao da misli da još može 2-3 godine igrati na ovom visokom nivou? Ja isto tako mislim, jer vijek nogometaša se evidentno produljio i gotovo sam uvjeren, obzirom na njegovu konstituciju, na njegov način življenja, da će on još 3 godine biti na servisu hrvatske reprezentacije. Evo, s obzirom da ste vi trener, još samo da se dotaknemo, Zlatko Davić nije prošao najboljim trenerom, to je ipak francuski izbornik Didier Deschamps. Čujte, i to da je već došao u konkurenciju, mislim da je Dalić svojevrsni pobjednik, jer sve ono što je napravio, to je nezaboravno za nas sviju i moramo mu dati jedan veliki dio kredita, jer on to zaslužuje. Čeka nas jedno razdoblje dosta delikatno, jer mora napraviti novu ekipu, afirmirati nove naše mladiće. To stvarno nije jednostavno i mora imati totalnu podršku da bi u tome uspio, jer znanja ima. Ali evo, ima i podršku javnosti, čini se, pogotovo nakon ovog uspjeha. Čujte, to je jako važno, ali vidjeli smo mi dosta onih mojih kolega koji su imali podršku javnosti, a oni su bili maknuti. No, danas je možda već i svako shvatio da je Raja najvažnija, narod. Hvala na razgovoru. Hvala vam. A što su naši sugrađani poručili najboljem od najboljih, koji je na mundijalu u Rusiji doslovno ostavio srce na terenu, koji je za loptom trčao kao da mu život ovisi o tome? Pogledajmo u nastavku, slijedi Glas Zagrepčana. Što se tiče nogometa, on je to zaslužio i ja sam sretan zbog njega. Svaka mu čast, čestitam mu. Trudio se čovjek, došao je ono i siromaštvo i to sve i hvala Bogu da igra dobro. Pravi je pobjedio. Je, zaslužio je. Jeste se iznenadili? Ne. Ne. Cijelo vrijeme sam navijala, čak sam se i kladila sa Šogoricom da će on pobijediti. Evo, kako vi, jeste vi ponosni? Moje mišljenje, razumijete, on je klasa od igrača. Svaka mu čast, razumiješ? Rijetko se nađe ovakav dečko kao i što je on. Ja mislim da smo mi mogli biti ponosni na našega Luku, pošto je Luka dokazao svima nama i čitavom svijetu koje kao čovjek što je prošao. Znači, mi moramo biti sretni i zadovoljni. Tirate se očekivali? Svi su valjda očekivali, normalno. Kako ste vi zadovoljni ove godine s njegovom igrom i na svjetskom prvenstvu, kako je vodio naše dečke? Ma da, pa super, pa najbolji od svih, to nema nikakve diskusije, koliko znam, svi tako misle.
A kako ste se osjećali kada evo u svom govoru spomenuo i Hrvatsku, jeste bili jako ponosni? Pa sigurno, kako ne. Presretna sam i zbog njega i zbog svih nas, to je stvarno fantastično, mislim, tako nešto veliko, tako nešto pompozno, svjetski konačno, vrh svijeta. Jeste gledali sinoć tu dodjelu, kako ste se osjećali kada evo se se u govoru osvrnio na svoju Hrvatsku? Evo to je baš ta njegova, ja bih rekla osobno, sam je stalno isticao timove, ljude s kojima je radio. Lijepo je to vidjeti. Lijepo je vidjeti uspješnog Hrvata i lijepo je vidjeti Hrvata koji je pri tome ostao čovjek i sjeća se svoje korijena. Evo vaša poruka za kraj za Luku. Pa što imam poruku? Luka, proslavio si nas Luka. Čestitamo ti Luka, ponosni smo. Hvala ti Luka, pravi si Hrvat. Novi treneri Španjolske, novih 6 igrača, novi autobus, novi dobavljač opreme, a danas su trebali biti predstavljeni i novi dresovi. No oni su malo zapeli pa su igrači Cedevite druženje s novinarima odradili bez njih. Drage gledateljice, na vašu žalost nisu bili goli. A u nastavku pogledajte kako su bili odjeveni. Nadamo se da će dresovi put do Zagreba pronaći do subote, kada Cedevita ugošćuje Partizan u sklopu prvog kola regionalne ABA lige. Filip Krušlin dres Cedevite nosi 2 godine, a sada je dobio nekoliko novih suigrača, ali i novog trenera. Uvijek je teško u principu u početku uklopiti nove igrače, novog trenera, novi sustav, no mislim da smo jako dobro radili kroz protekli period i mislim da će naša igra kroz cijelu sezonu samo rasti. I dok nije toliko neuobičajeno da hrvatski stručnjaci treniraju španjolske klubove, prvi put jedan klub u ovoj regiji ima trenera Španjolca. Sito Alonso klubu je preuzeo u lipnju. Doveo dosta novoga, još nadam se da će promijeniti se, siguran se igra će biti nešto malo drugačija, kvalitetnija i da će njegovim dolaskom doći ti rezultati koje hoćemo. Ali u ovom trenutku nam je najvažnije da zbilja kvalitetno igramo i da ta igra privuče gledalce. Kvalitetna igra trebala bi dovesti i do najbitnijeg cilja. Mislim da prije svega da je cilj klubski da se vratimo u Euroligu. Znači to prije svega da li uz usvajanje te ABA lige koju nam trofej uvijek stižemo, a nikada da ga osvojimo ili kroz Eurocup što je puno teže. Kojim god putem išli, sretno im bilo. Zaigrani pas, njegov čovjek prestanak, pas ih vrućina i recept za dobru zabavu je tu. Pogledajmo preslatkog psića kako se igrao kod Manduševca. Slijedi Zagreb danas. Sada vrijeme. Do kraja dana pretežno sunčano mjestimice sa umjerenom naoblakom. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar, najviša temperatura zraka između 14 i 16, a nakon zalaska sunca osjetno hladnije. Pogledajmo sada i kako nas vrijeme očekuje u srijedu. U Zagrebu će biti pretežno sunčano, ujutro uz mogućnost za slab mraz i mjestimičnu maglu. Vjetar slab, najniža jutarnja temperatura zraka od 0 do 4, a najviša dnevna između 15 i 17 Celzijevih stupnjeva. Dakle, ranoranijocima se preporuča toplija odjeća.
I stigli smo do kraja još jednih vijesti. Ostanite i dalje s nama, a naše večernje vijesti pogledajte u 21 sat i 10 minuta. 20 minuta kasnije počinje Zoom Zagreb, a s vama će tada biti kolegica Hana Tabaković. Doviđenja.